Redovna druga sjednica općinskog vijeća u Brdovcu završila je nakon duge rasprave. Raspoloženje je bilo burno, ali većinom ili jednoglasno sve su točke dnevnog reda usvojene. Prije svega 4 sata u jednom, evo ja bih rekao, do ovo zadnje, u jednom demokratskom, korektnom okruženju. Jasno da vijećnici imaju pitanja, jasno da dobije odgovor. Međutim, činjenica da, evo, neki su tu nevjerni Tome koji stalno nešto propitkuju, stalno nešto sumnjaju, stalno nešto impliciraju. I jasno da to smeta na neki način one koji su u ovih 16 godina napravili puno na području općine Brdovec. I ne možemo stalno u nešto sumnjati. Zašto? Čemu? Mislim, evo, konkretno neki vijećnici su postavili u zadnjih 3 mjeseca, ne znam, nekoliko stotina pitanja. Mislim, tih nekoliko stotina pitanja, to nisu nikakve tajne, to su sve stvari koje su prošle općinsko vijeće. Ja nemam ništa protiv, međutim, činjenica da moramo iskoristiti sve ove ljude koji rade svoj posao za dodatno da informiramo, evo, tih nekoliko vijećnica koje traže u detalje sve. Velim, opet ću reći, nema potrebe da to radimo na način koji nije korektan. Ovo je općinsko vijeće, ovdje ima aktualni sat. Aktualni sat je zadnje na dnevnom redu. Danas ova gospođa vijećnica nije imala ni jedno pitanje, ni ova druga ni jedno pitanje. A postavili su nam kao pod pravo na pristup informacijama stotina pitanja koje moraju naši službenici odrađivati. To nije prije svega korektno. Ako imamo nekih problema, ajmo to riješiti na općinskom vijeću, ne na Facebooku, ne van na ulici. To nije način kako možemo funkcionirati. Jer to je onda ne znam kaj ćemo imati, ulicu. Hoćemo ulicu da nam vodi općinu. Hoćemo na Facebooku voditi općinu. Znači, ja uvažavam demokratske procese, uvažavam da ima svako pravo nešto pitati ili što god želi, ali pravo mjesto za diskusiju je općinsko vijeće i ajmo tu raspravljati. Općinski načelnik u trećem poluvremenu s predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice Brdovec dogovorio je da će sjesti za stol i usuglasiti protokole te na neki način kvalitetno riješiti zaplet. Ja moram uvijek reći da vijećnik i predsjednik HDZ-a Tokić je razumna osoba, korektan, oporba, bože moj, oporba koji uvijek će pitati, uvijek će štititi interese oporbe i svoje stranke i on, ja bih rekao glas razuma, jer on je predložio da se nađemo ovdje, da riješimo sve pitanja koja su sporna, nekome sporna, apsolutno možemo sjesti ovdje u općinsko vijeće, sve to proći, to je jedan dobar prijedlog. Da li će to biti prihvaćeno od gospođe vijećnice? Ja ne znam. Vidjeli ste odmah da je ona imala uvjet nekakav uvjet. Uvijek ona ima uvjet. Ali ajmo ne govoriti o tome, dajmo previše značaja, nego čisto da riješimo probleme koji su važni. A važni su problemi ti da rješavamo nogostupe, vrtić da završavamo, da rješavamo biciklističku stazu, da gradimo 3 škole, ajmo o tim problemima govoriti. A ne kopamo po prošlosti, ne bojim se prošlosti, ali halo ljudi, hoćemo stalno se vrtiti o prošlostima. Na državnom nivou govorimo o partizanima, ustašima, a mi ćemo sad govoriti ono što se dogodilo prije 10 godina, pa mislim, dokle više tako. Ajmo govoriti o budućnosti. Vijeće općine Brdovec prihvatilo je novu ekonomsku cijenu dječjeg vrtića u iznosu od 470 eura. Roditelji đaka dobit će pomoć za dodatni školski materijal u iznosu od 55 eura za učenike od 1. do 4. i 70 eura za učenike od 5. do 8. razreda. Usvojen je prijedlog sastava većine povjerenstava i odbora, kao i proširenje nadzornog odbora Komunalno gospodarstvo Brdovec s 5 na 7 članova, kako bi sve stranke imale predstavnike u ovom tijelu.